taj snimak, poslušajte, zaista se odnosi nevjerojatno puno na nas starije. Poslušajte ovu divnu recitaciju, divan tekst. U Melbourneu živi Tuzlanka Suada Sokolović-Suljić, koja se bavi poezijom i koja je izdala 2 prekrasne knjige, Put u neizvjesnost i Na krilima vjetra, čija će promocija biti uskoro u Islamskom centru Dija Park. Za jutrošnji bošnjački sabah odabrao sam elegijsku pjesmu Ko će otići prvi. Kako starim, sve te više volim. Dok prozore mi kvase hladne jesenske kiše i dok oko kapi pokušava da broji, u mislima neki teret stoji. Ko će od nas dvoje živjeti više? Ko ode prvi, koliko će onom drugom da fali? Cijeli život i djecu jednom drugom smo dali. Ja tebi i ti meni mnogo ljubavi dali. Da li bi vjetar što pod prozorom orahove grane njiše odgovor možda znao? Ko će od nas dvoje živjeti više? Ko će otići prvi i hoće li moći javiti kako je tamo da odemo skupa? Željela bi samo. Možda nas tamo čeka zajednička klupa, ko nekad kad sjedismo na klupi i u parku, jedno pored drugog stilno. Da je oko daleko vidno, pa da vidi ko će otići prvi, ako ostaneš, ko će o tebi da brine, ko će ti ovoliku ljubav dati. Dadoh ti ljubav kao žena, kao prijatelj i kao mati. Kakav li je Božji plan, samo da ostanem sama i da ne ostaneš sam. Valjda mi se ostvari san da nas tamo čeka zajednička klupa i da odemo skupa. Ovo je bila pjesma Suade Sokolović-Suljić, Ko će otići prvi.